kako auto izgleda. Očigledno je da auto tu radi full interior detailinga. To mu je i prijeko potrebno. Ovim svojim trenutnim stanjem A4 Allroad koji je sad tu kod mene pokazuje da je sposoban da ide offroad. Jer da nije sposoban ne bi ovako izgledao. Auto izgleda kao da ste nekako vozili autoputem do neke određene destinacije. I onda nekako upol puta skontali, ej, nemoj slušati navigaciju. Samo skreni nekako kroz neko polje, kroz neku divljinu, kroz neku šumu. I stićemo prije. Jednostavno, nemoj voziti običnim putem, nemoj voziti asfaltom. Što bi vozio asfaltom? Nekako tako izgleda. Kao da je prošao kroz džunglu neku. Ali okej, okay. Moj cilj je da Audi A4 Allroad nakon završenog interior detailing tretmana izgleda kao Audi A8 long wheelbase, luksuzno, čisto i uredno. Koliko stignem, toliko ću vas povest na proces sređivanja Audi A4 Allroad, ali ćete 100% moći vidjeti after, znači kako će auto izgledat kada sredim i završim auto. Idem se bac na posao. Ono s čim ću započeti će biti jedno, hajmo reći, ugrubo usisavanje. Čisto da se riješim ove grube prljavšine, znači neću ići u detalje, da pokupimo ovaj pijesak, ove kamenčiće. Nakon toga planiram auto oprat svana, znači to je auto jako prljavo. Znači rat vanjsko pranje, jer bit će kiše, neću moći napolje nastaviti rad, znači morat ću auto raditi u garaži. I da bi to sve lakše i bolje bilo, nagrubo ću usat auto, oprat auto i rest nastaviti u garažu. Done. 3 to go. Audi A4 Allroad je u garaži. Čim završim sa matama, bacit ćemo se na interijer. Sjedište idu napolje, znači demontirat ćemo sjedište i posvećemo se kompletnom ostatku interijera. We'll be right back.
nakon detaljnog čišćenja, znači sjedište, uzeo sam sad ovdje vozačevo sjedište kao primjerak, ostala sjedišta sam već očistio i zaštitio, bila su grozna, jednostavno, na krpi je ostajalo toliko prljavog, smeđeg, čak sam i radio i razbijanje prljavštine sa tornadorom, bila su grozna jednostavno, katastrofa. Sad su ponovo onako kako treba da izgledaju, mat, nemaju taj sjaj, nemaju tu prljavštinu po sebi. Sad po meni je najvažnije zaštita i impregnacija. Očistit kožu, a ne zaštititi je, ne impregnirati je, kao da ostaviš otvorenu ranu i ne zaliječiš je. Bar za mene u mom svijetu. Tako da idemo sad uraditi impregnaciju kože i onda ćemo nastaviti sa rest interijera. Pokazao sam sjedišta i pričali smo malo prije o sjedištima, ali nisam pokazao kako pod auto izgleda. Kod ovog auta najduže vremena mi je oduzeo pod. Dosta ponavljanja, dosta intenzivnog rada da bi se pod doveo u red, ali ovako sad izgleda. Nema više onih fleka koje su bile. Pod auto jednostavno izgleda onako kako bi trebao izgledati. Ok. Sad ćemo se posvetiti vratima, čišćenje ovih plastičnih površina, ovih gumica okolo. Ono što ja isto radim je, sad kad zatvorimo vrata, ovdje ovi gumeni dijelovi su jako, jako prljavi. Znači vraćamo zajedno vrata i onda nam ostaje prednja tabla, srednja konzola i volan. Su čista, kao što ste mogli vidjeti, sve ove gumice, znači ovi dijelovi ovdje, tako na čitavim vratima okolo, ovi dijelovi ovdje, znači sve, kad čistim vrata, čistim svaki detalj, ne samo ono što oči vide, pogotovo ono što oči ne vide, to mi je jako bitno. Sad se idemo po svijet, znači tabli, srednjoj konzoli, volanu koji je kožni, koji je, kao što može vidjeti, dosta prljav, dosta masan, šavovi i tako dalje.
srednja tabla, centralna konzola, volan, je sve očišćeno. Sad idemo na sastavljanje, znači vraćamo sjedišta, montirat ćemo sjedišta i onda nakon toga ćemo pokazati kako cijeli gotov Audi A4 Allroad izgleda. Prije vidjeti, čistio sam stakla, jedan dio rada na autu kojeg i nisam baš najveći fan. Odlučio sam se za kraj, prije što završim još auto i predam auto da nabacim vosak na lak, jednostavno želim da čitav taj paket, čitav taj rad na ovom autu bude još tih 5-10% ekskluzivniji, bolji i ljepši. Onda sam se odlučio, ok, uložit ću još malo više vremena i nabacit ću vosak na lak. S tim vas neću smarat, znači nećemo sad snimat kako to radim, ali čisto samo da napomenem. Zašto imam lampu na glavi, zašto je upaljena, je još jedna jako bitna stvar koju radim nakon sve jednog interior detailinga, a to je jedan kompletan all round check. Znači, lampa na glavu, upalim svjetlo, uzmem frišak, čist microfiber towel, većinom onda koristim detailer za unutrašnjost, jednostavno provjerim da nemam negdje u ventilacijskim otvorima, na ovim lakiranim površinama, na ovim sivim dijelovima, nebitno na staklu, na plafonu, na sjedištima, nebitno, uradim jedan kompletan all round check, provjerim da budem jednostavno siguran da kad predam auto vlasniku da je sve tip top. Ja čim završim taj all-round check, idemo zajedno pogledat kako A4 Allroad izgleda nakon ovog intenzivnog interior detailinga. Mislim da je cilj itekako postignut, mogli ste vidjeti u snimcima prije ovoga A4 Allroad ponovo odiše nekim luksuzom, nekim tim urednim, lijepim, čistim duhom. U slučaju da niste, gledate prvi put moj YouTube content, ostavite subscribe, like, komentar, bilo kakva pitanja da imate vezano za ovaj rad, sugestije, ideje, to sve u komentarima. I kao uvijek za kraj, love your car and keep it clean.